Poštovane gledateljice i gledatelji, dobar vam dan. Vrijeme je za novi dnevni komentar. Danas su s nama u studiju kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zaprešića Ivona Miletić i nositelj liste Nezavisni za Zaprešić Danijel Sajić. Gospođo Miletić i gospodine Sajić, dobar vam dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan i vašim gledateljima. Poštovanje i drago mi je što ste nas ovako u tandemu pozvali. Gospođo Miletić, evo vi ste se u kampanji susreli sa sugrađanima i zapravo razgovarali s njima i kroz te razgovore došli do nekakvih novih saznanja, informacija što zapravo građani žele. Pa ovako, ne mogu reći da me išta u ovoj kampanji pretjerano začudilo od želja građana, jer živim u Zaprešiću, moje dijete odrasta u Zaprešiću, pohađa vrtić u Zaprešiću. Na kraju krajeva 4 godine sam najaktivnija gradska vijećnica, pa sam upoznata sa problemima u Zaprešiću, kao i sa stvarima koje su u Zaprešiću dobre, ali i sa stvarima koje nude potencijal za napredak i za poboljšanje. Ono što mogu izdvojiti iz ove kampanje je definitivno podrška koju smo uživali u Zaprešiću od sugrađana. Naime, cijela ova kampanja s naše strane išla iznimno pozitivno i Zaprešić je na to odgovorio, ukazao nam je veliku podršku i na tome im želim iskoristiti ovu priliku da im zahvalim. Posebice u situaciji gdje su neki protukandidati vodili jako prljave kampanje, što smatram da nije primjereno za lokalnu politiku. Naime, poprilično prljave kampanje su se događale od strane Domovinskog pokreta i SDP-a. I obzirom da svi živimo u Zaprešiću, smatram da je to jako tužno. Mi smo se okrenuli svojim projektima i programima. I posljednje 2 godine, kao i ova kampanja, je pokazala da Zaprešić nije tako podijeljena skupina kao što naša politika to pokušava sugerirati. I u svakom slučaju, najbolji dio cijele kampanje je definitivno podrška koju smo uživali i koju vjerujem da ćemo uživati nakon 16.5. od naših sugrađana. Evo, Zaprešić ima zapravo i mladi i stari imaju svoje potrebe. Što ste zapravo za njih pripremili u svojem programu? Što ćete im ponuditi ukoliko osvojite čelno mjesto? Dakle, u svakom slučaju, mladi u našem gradu primarno trebaju posao. Sukladno tome, dio našeg programa vezan za poduzetništvo se ujedno referira i na potrebe naših mladih. Znači, tu imamo u programu ukidanje poreza na potrošnju, smanjenje prireza, smanjenje komunalnih naknada, otvaranje poduzetničkog centra u Zaprešiću i smatram da bi sve te stvari potaknule naše gospodarstvo, a ujedno i poboljšale kvalitetu života mladih u gradu Zaprešiću. Također u programu imamo i točku poticanja gaming industrije. Naime, naši mladi većinom rade u IT sektoru, završili su neke tehnička usmjerenja i smatramo da otvaranje gaming industrije, odnosno privlačenje gaming industrije u gradu Zaprešiću ujedno mogu i potaknuti život mladih u Zaprešiću. Na kraju krajeva, jedan od temelja toga je i osnivanje, to je pokretanje gaming turnira u Zaprešiću. A kada pričamo o mladima, mi nikada ne smemo zaboraviti naše stare sugrađane. To su naši roditelji, djedovi, bake, ljudi koji su gradili ovaj grad. Za njih smo u proteklom mandatu povećali božićnice sa 100 na 150 kuna i ujedno nam je cilj to nastaviti povećavati i cilj nam je uvesti isplatu uskrsnica u gradu Zaprešiću, što se još do sada nije dogodilo. Također, kao jedan od ciljeva imamo otvaranje društvenog doma, gdje bi naši stari sugrađani mogli provoditi svoje vrijeme, svoja znanja i iskustva podijeliti sa mlađim generacijama, jer smatramo da su zaslužili da svoje mirovine provedu dostojanstveno i u miru, ali i proaktivno. Što se tiče same turističke destinacije grada Zaprešića, kako on trenutačno stoji i što bi trebalo poboljšati da on postane onako baš pravo turistički atraktivan? Pa većinom kad kažemo turizam, svi odmah pomisle, kad kažemo turizam u Zaprešiću, svi većinom pomisle na Nove Dvore i to je ok. Ali turizam, postoje mnoge specifične vrste turizma. Naprimjer, jako malo ljudi zna da je jezero Zajarki, da su meka za ribiće. Dapače, ribiči koji posjećaju naše jezero Zajarki dolaze iz cijele Europe. To je jedna vrsta turizma koja je jako uspješna u gradu Zaprešiću. S druge strane, gospodarski turizam. Vi u Zaprešiću imate, u Zaprešiću se održava jedan od najvećih gospodarskih sajmova u ovom području, u ovom dijelu Europe.
Općenito ljudi kada obilaze, kada idu u turističke obilaske, vole obilaziti i razno razne proizvodne pogone, pivovara, automobilske pogone i sl. I samim time mogućnost da potaknemo gospodarstvo u Zaprešiću mora se gledati i kroz prizmu poticanja turizma u Zaprešiću. No kada govorimo o onom klasičnom turizmu na koji svi odmah pomisle, to su Novi dvori naravno, to je povijesno spomenički kompleks iznimne vrijednosti, jedan od rijetkih takvih primjeraka u Europi i dapače žalosno je da propadaju. Ali vi u ovom trenutku u Novim dvorima, ukoliko se u tom cijelom kompleksu ne ponudi i ugostiteljska ponuda i smještani kapaciteti ako neće odgovarati potrebama, to se sve svodi na nekakve izletničke posjete i slučajne prolaznike. Jer cilj turizma je da taj turist kada dođe na određenu poziciju da i potroši novac tamo, odnosno da svoj novac ostavi u gradu Zaprešiću, da imamo ponudu kojom ćemo ga zadržati ovdje. Na svu sreću na tome se radi i dalje. Da biste obnovili Nove dvore, potrebni su europski fondovi. Europski fondovi su prije 3 godine ukinuli natječaj koji odgovara natječaju za obnovu dvorca. I trenutno se čeka programske izmjene, odnosno novo programsko razdoblje u 2022. godinu, da se otvori natječaj, da se osiguraju sredstva kojim bi se kompleks Novih dvora mogao obnoviti. I vjerujem kada se to napravi, da će se turistički grad pokrenuti, ali definitivno u ovom trenutku kada je riječ o turizmu u gradu Zaprešiću ne možemo pričati o nekakvim velikim brojkama, ali činjenica da za turizam morate imati i sadržaj koji ćete turistima ponuditi. Evo, gospodine Sajić, nismo zaboravili na vas, nećemo vas zapostaviti. Vi ste naime nositelj liste Nezavisni za Zaprešić. Po čemu se ta lista razlikuje od ostalih? Pa prvenstveno krenimo od imena. Nezavisni za Zaprešić i samo ime govori da je to Zaprešićka stranka i mi smo jedina Zaprešićka stranka. Nas ne interesiraju državne politike, ne interesiraju nas prepucavanje na državnoj razini, nas interesira grad Zaprešić i tako smo i koncipirali listu. Imamo jako puno kvalitetnih ljudi koji su se dokazali kroz svoj dio djelovanja ovdje u gradu Zaprešiću, kroz razne udruge, kroz posao i jednostavno sa tom kvalitetnom listom želimo ovom Zaprešiću popraviti neke stvari i mislimo da to sa svojim znanjem dakako i možemo. Evo, kako komentirate na nedavne prepirke, odnosno zamjerke predsjednika SDP-a Denisa Begića na vaše postupke? To je bilo baš u ovoj, evo, našoj emisiji. Pa ja inače nemam namjeru komentirati i pokušavam se suzdržavati od svih tih, ajmo ih nazvati, kvazi napada, ali eto, ja sam čuo sam u intervjuu da je dvije stvari mi zamjerio, odnosno prelazak kod gospodina Željka Turka i zamjerio mi je da on mene kupio sa radnim mjestom i druga stvar je bila da nam je dao nešto novaca za lovačko društvo Zaprešić u kojem sam ja bio predsjednik. Pa eto, ovdje mogu demantirati, znači, novci za lovačko društvo Zaprešić su zadnjih 6-7 godina isti. Mi, od kad sam ja otišao u Nezavisne, čak su se nešto i smanjili izdavanje zgrada Zaprešića. Posao nije istina, radim u realnom sektoru cijeli svoj život. Što se tiče nogometnog kluba Inter Zaprešić, jako dobro gospodin Denis Begić zna, jer ja sam postao član izvršnog odbora dok sam bio i u SDP-u, a tražili su određeni kolege vijećnici pravo na pristup informacije i tražili su od nogometnog kluba da im izda potvrdu koliko novaca ja dobivam i oni su tu potvrdu dobili da ja u 3 godine, 3,5 godine koliko sam bio član izvršnog odbora sam dobio ravno 0 kuna. Tako da jako dobro znaju sve te podatke, međutim, kampanja je takva kakva je, vjerojatno, i ja osjećam da sam ja nekima prijetnja, da oni za svoj loš rezultat na budućim izborima traže alibi. Ja se neću spuštati na taj nivo, jer sad kada bi krenuo gospodinu Denisu Begiću, njegovom zapošljavanju, koga je zaposlio u Zagrebačkoj županiji i sve ostalo, koliko ima plaću, to nije moj nivo razgovora i ja to ne želim. Znači, tu ću stat, evo, mislim da sam rekao sve što je bilo bitno, za što je on mene prozvao, inače nemam tu namjeru i nemam taj način komuniciranja, ali eto, svakom na njegovu dušu i njegovi rezultati koji će poslije on morat negdje opravdavati,
su u njegove kampanji. Ono što on misli da je najbolje, neka samo tako nastavi. Meni to nije nikakav problem. Evo, spomenuli ste malo čas lovačko društvo. Naime, aktivni ste u lovačkom društvu, odnosno lovci i vatrogasci su organizacije kojima ste vezani. Na koji način mislite onda doprinijeti njima? Što se tiče samih vatrogasaca, mislim da smo svjedoci toga i od prije nekoliko mjeseci kad je Zaprešić nastradao jako u tom potresu, gdje su prvi koji su izašli na teren bili naši vatrogasci. Uz svo to znanje koje oni imaju, ali tu je prije svega, to je dobrovoljno vatrogastvo, uz našu javnu koji su profesionalci, oni su svoje slobodno vrijeme trošili, verali se po krovovima, riskirali svoje zdravlje da bi sanirali dimnjake u Zaprešiću, kojih je bilo preko 100 u tih nekoliko dana. Po onom klizavom krovu u tom trenutku, jer je to bio kraj 12. mjeseca, u sve svoje napore, sve što su radili, znamo da su napravili dobar posao. Ti svi naši vatrogasci rade volonterski, isto kao i moji lovci. Jako puno radimo na promociji tog Zaprešića kroz svoj rad, kako u lovačkom društvu gdje i čistimo divlje odlagališta otpada, a znamo jako dobro uskočiti i vatrogascima kada im je potrebno, kada imamo potrage za nestalim osobama. Prije nekoliko godina smo na sreću uspjeli naći dvije djevojčice koje su se izgubile, gdje smo u 2 dana uspjeli organizirati, dignuti lovce zajedno sa vatrogascima, jer mi lovci znamo teren, a oni su profesionalci u svojem drugom dijelu, i tim zajedničkim radom odraditi jako dobar posao da se te dvije curice i vratile natrag svojim kućama. U daljem nekakvom periodu mi to smo pokrenuli. Prije 3 mjeseca smo formili jednu ekipu ljudi, što od vatrogasaca, što od mojih lovaca. To je bila ekipa ljudi koja je odlazila svaki dan u Petrinju. Nismo se slikali po Facebooku jer nama to nije bio ni interes. Nismo tražili ništa za to. Isto tako i u gradu Zaprešiću dali pomoć kod iseljavanja našeg stanovništva koji su nastradali u potresu. I od tih ljudi smo oformili jedan vod civilne zaštite za koji smatramo da u idućem periodu će dobro doći u gradu Zaprešiću jedna takva interventna postrojba koja će biti na usluzi našim građanima. To postrojavanje će se dogoditi nakon izbora, jer opet nismo htjeli da to ne bude neko krivo protumačio, da je to u nekakve predizborne svrhe, ali vjerujte mi da taj vod je sastavljen od kvalitetnih ljudi i da će jako dobro doći gradu Zaprešiću. Gospođo Miletić, vratit ćemo se malo i vama sada. Kao kandidatkinja za gradonačelnicu zasigurno imate i nekakvu viziju urbanističkog razvoja samog grada Zaprešića. Urbanistički razvoj bilo kojeg grada nije tema vezana samo za Zaprešić, nego je to tema o kojoj se raspravlja na svjetskim razinama. Većina ljudi, to je sve veći broj ljudi u svijetu, živi u urbanim cjelinama, odnosno u gradovima. Pretpostavka je da do 2050. godine 70% svjetskog stanovništva će živjeti u gradovima. To govori dovoljno o tome da prilikom urbanog razvoja gradova je nužno uzeti u obzir i zaštitu okoliša, energetsku učinkovitost i održivi razvoj. Dakle, nužno je gledati na koji način gradimo, promijeniti načine na koji gradimo, i nužno je uzeti u obzir te 3 stavke. Koliko je to važno govori činjenica da su se 2016. godine države članice Ujedinjenih naroda sastale na konferenciji koja je kao rezultat imala novu urbanu agendu. To je vizija razvoja, urbanog razvoja gradova. I ne samo da je vizija, nego je politička obveza svih lokalnih vlasti da se tim dokumentom vode prilikom urbanog razvoja svojih gradova. Izvanredna prilika, mislim, u cijeloj tragediji, ali za Zaprešić je prilika da prilikom obnove starog centra koji je nastradao u potresu, da koristi ta mogućnosti koje imamo za energetsku učinkovitost zgrada, jer trenutno najveći zagađivači okoliša nije javni prijevoz, nego su zgrade. Čak 40% emisije stakleničkih plinova proizvode zgrade. A jednostavnim konceptom energetske obnove fasada, vi taj način na koji oni zagađuju okoliš, vi možete smanjiti na 5%.
I to je velika stvar koju možete napraviti za grad Zaprešić. Mi u svojoj točci imamo i energetsku obnovu, to je u svom programu imamo i energetsku obnovu javnih zgrada, također i poticaje od strane grada za micanje štetnih salonitnih ploča. U svakom slučaju smatram da se... da se grad Zaprešić neminovno, to vidimo, svi urbano razvija, da se sve više širi, ali je nužno da lokalne vlasti prilikom tog širenja i urbanizacije grada uzmu u obzir zaštitu okoliša, održivost i energetsku učinkovitost. Evo dok pričamo o urbanizaciji, gospodine Savić, teško je zapravo izjednačiti urbane probleme urbane jezgre grada i samih ruralnih sredina. Kako vi zapravo gledate na to? Pa prvenstveno da bi ruralna područja grada dosegnula urbane sredine i sam centar Zaprešića, mi moramo raditi jako puno na infrastrukturi. Znači, krenulo se nešto sada sa kanalizacijom, jer nažalost naši sugrađani koji žive u ruralnom području do sada nisu imali kanalizacije. Eto, sva sreća, došla su sredstva EU fondova. Zaprešić će na 700 milijuna kuna sudjelovati sa svojih 7,5%. I to je jedna jako dobra stvar, ali nije tu priči kraj. Znači, mi moramo njima osigurati i kvalitetne ceste, moramo im osigurati domove za druženja. Slušamo već 8-12 godina razno razne obećanja sa političke scene u Zaprešiću, o domu u Jablanovcu, o DVD vatrogasnom domu u Ivancu, o proširenju doma u Šivicama. I to ne smije stati samo na obećanjima. Znači, mi to moramo pokrenuti i završiti. Ne možemo stalno ljudima obećavati. Na kraju krajeva mi moramo ljudima omogućiti i kvalitetan prijevoz ZET-om, znači pojačati te linije koliko god da taj ZET je skup. Mi to moramo sa ZET-om odraditi, potpisati ugovor i omogućiti stanovnicima našeg ruralnog dijela da imaju jednako kvalitetan, ako je to moguće, život kao što imaju stanovnici urbanog dijela, s time da ne smijemo zanemariti priču starog centra Zaprešića koji nije obnavljan od kad je napravljen, pogotovo sad nakon potresa, i ovdje moramo odraditi jako puno posla. Nadamo se da će tu država uskočiti sa svojim dijelom, da ćemo povući neka sredstva iz EU fondova i da ćemo obnoviti stari centar Zaprešića u kojeg nije ulagano zadnjih 40 godina. Gospođo Miletić, često se sad u zadnje vrijeme govori o modernizaciji gradske uprave. Kako vi gledate na to? Što to zapravo i znači? Pa modernizacija gradske uprave zapravo podrazumijeva digitalizaciju. Digitalizacija je riječ koja u 21. stoljeću, odnosno u 2021. godini, već sad polako zvuči kao trcana fraza, jer svi spominju neku digitalizaciju, a niko ne definira što je digitalizacija. Ova pandemija je pokazala jednu jako dobru stvar, odnosno da vi da bi riješili jedan problem, da bi poslali zahtjev, da bi bilo što odradili, da više ne morate posjetiti desetke ureda, da ne morate imati pečate, da ne morate kupovati biljege i slično, nego da je dovoljno poslati e-mail. I to rješava sve. Upravo je to jedan od smjerova komunikacije kada pričamo o digitalizaciji. Vi danas u Republici Hrvatskoj imate jako dobra tehnološka rješenja za javnu upravu. Primjerice, e-građani. E-građani je softverski sustav koji omogućuje visoku razinu sigurnosti kada je riječ o zaštiti privatnih podataka, autentifikaciju i identifikaciju korisnika bez greške. I vi danas, samo kada bi koristili e-građane u javnoj upravi, kada bi koristili sve mogućnosti e-građana, to ne radi ni država, kamoli lokalne jedinice lokalne samouprave, tu je već veliki dio digitalizacije. S druge strane, za poslovne korisnike, za poduzetnike, tu je porezna. Znači, cijeli digitalni sustav već postoji u Republici Hrvatskoj, ali problem što se ne koristi. Tu je velika prilika za grad Zaprešić da iskoristi takve sustave, da se poveže s njima i da na temelju njih komunicira s građanima. Naravno, uvijek treba ostaviti prostor i fizičkoj komunikaciji, ali ponekad je to prirodnije, potrebnije, ne koriste svi digitalne sustave, ali je to nešto što moramo iskoristiti, jer postoji. Postoji, samo se na to treba povezati i trebaju se ljudi oko toga obrazovati. S druge strane, jedna od točaka našeg programa je i aplikativno rješenje za sukreiranje proračuna od strane građana.
Također, u Zaprešiću je, u strategiji razvoja grada Zaprešića je u pripremi i rješenje kojim bi investitori mogli nadzirati, odnosno pregledavati slobodna zemljišta u gradu Zaprešiću, vidjeti njihove vlasničke udjele na tim zemljištima, kakva je komunalna infrastruktura, pristup i slično, što uvelike olakšava samo komunikaciju između grada i investitora. Evo sad govorimo o modernizaciji same gradske uprave, ali isto tako vi ste eto već godinama dio gradskog vijeća. Hoćete li onda i vi, ukoliko nastavite svoj put u gradskom vijeću, utjecati na to da se možda digitalizira, modernizira? Na koji način će zapravo gradsko vijeće funkcionirati? Pa ono što moramo u svakom slučaju napraviti da gradskim vijećnicima na vrijeme dostavimo materijal, i taj materijal mora biti barem 20 dana prije kako bi se oni mogli pripremiti za to gradsko vijeće. Grad Zaprešić je u proteklom mandatu napravio korak naprijed u tom smjeru, uzeo je softver koji je inače fantastičan. Vi kada ga gledate i mogućnosti koje daje taj softver, stvarno su tu stvari gdje su i folderi unutra na koje možete, kada bi bili dostupni vijećnicima u tom trenutku kada se već počne i pripremati materijal za gradsko vijeće u gradskoj upravi, kada bi oni bili u tom trenutku dostupni i kada bi kroz tu nekakvu raspravu, ajmo ju nazvati od 20, u biti sad će biti 19 vijećnika, kod kreiranja foldera, kod kreiranja materijala, dali svim vijećnicima mogućnost rasprave, pisanja primjedbi, ja mislim da bi materijali dolazili puno kvalitetniji na gradsko vijeće. Onda bi se izgubilo i ono prepucavanje na gradskom vijeću koje ja nikad ne volim, da li je neko u pravu ili nije netko u pravu, dobili bi na vrijeme. Isto tako, što se tiče samog proračuna, mi taj proračun moramo puštati u javnu raspravu. Kao što to radi županija, evo ja sam bio sa 4 godine u županijskoj skupštini, bio sam vijećnik, županija 2 mjeseca prije pusti proračun u javnu raspravu, dobije se kvalitetna rješenja što od građana, što od samih vijećnika, i onda kada se kreira proračun, onda je to puno lakše i nema tolike rasprave. E, daj sad stavi ovdje 1 milijun kuna ili stavi tamo 2 milijuna kuna, a ne znaš gdje ćeš ih uzeti. Svako ima svoje želje i proračun je jednostavno umijeće mogućeg ili nemogućeg. On ima svoju prihodovnu stranu koja je zadana, a mi možemo kreirati rashodovnu stranu. Rashodovna strana proračuna je već zadana 60% i nama ostaje onih 40% proračuna koji mi možemo sukreirati, ali u tome svemu moramo gledati prioritete i da zadovoljimo sve sustave i sve ljude u gradu Zaprešiću. Gospođo Miletić, na koji način možete i želite pomoći samim gospodarstvenicima, ali na koji način privući investitore u Zaprešić? Ja o tome kontinuirano pričam. Općenito, grad Zaprešić, ono što uvijek pokušavam reći, grad Zaprešić ili bilo koji grad ne može otvarati nova radna mjesta. Grad Zaprešić mora privući investicije. Kako? Kreiranjem pozitivne poduzetničke klime u gradu, odnosno pozitivne investicijske klime u gradu. To se ponovo radi sa smanjenjem nameta koji su suvišni, koji su u ingerenciji grada, koji jednostavno nemaju svoju svrhu. Radi se sa decidiranom osobom. Vi danas u gradskoj upravi nemate decidiranu osobu koja će biti zadužena za poduzetnike. Znači, osoba u gradskoj upravi koja će biti zadužena za komunikaciju s poduzetnicima, koja će znati odgovoriti na njihova pitanja, koja će ih znati uputiti, koja će ih znati pravovremeno informirati o njihovim obvezama, pravima, mogućnostima. Također, nužno imati ljude koji će pohoditi gospodarske sajmove, konferencije, samite i pozivati investitore da dođu u Zaprešić. Doslovno pitati što ti treba da svoj pogon pokreneš u gradu Zaprešiću. Znači, mi ne možemo čekati da nama neko dođe. Mi moramo biti ti koji će napraviti prvi korak i pozivati investitoru u Zaprešić. Samo poticanje poduzetništva, to jest privlačenje novog poduzetništva, s time da nam u tom slučaju treba biti naglasak na proizvodne djelatnosti i IT sektor. Samo to privlačenje novih investicija će automatski doprinijeti i postojećim poduzetnicima u gradu Zaprešiću, jer kada imate jednu jezgru, gospodarsku jezgru koja se razvija i koja buja, sve ostalo dolazi praktički samo od sebe, ali automatski, znači sve oko njega također se razvija. Evo, polako se približimo kraju emisije, pa za kraj, gospodine Sajić, koji su po vama ključni projekti koje ste do sada zastupali u gradskom vijeću i što, koje mislite dalje nastaviti? Pa prvenstveno ovdje moram naglasiti neke projekte zadnjih 2 do 3 godine
preko 20 ih je, što smo preko gradskog vijeća mi kao nezavisni amandmanima rješavali. 24 sata dežurstvo ljekarne koje je bilo preko potrebno u gradu Zaprešiću i koje smo vratili temeljem našeg amandmana. Sufinanciranje privatnih dječjih vrtića, odnosno povećanje cijene sufinanciranja kako bi naši roditelji, odnosno roditelji djece u Zaprešiću, kako bi plaćali što manju cijenu. Preko 1 milijun kuna za obnovu tržnice u Zaprešiću koja je nekakav centar događanja i gdje stvarno mi moramo tim ljudima koji rade tamo na tržnici omogućiti bolje uvjete. Promijenio se znači pod, sad je na redu krov i mislim da je to jedna isto od bitnih stvari. Nažalost, potaknulo nas je i nesretni događaj sa smrću Matea gdje je i preko gradskog vijeća stavljen taj drugi tim u Zaprešiću, sufinanciranje je pokrenuto i hvala Bogu sada zadnjih 2,5 godine imamo drugi tim hitne pomoći koji je isto tako jedan od bitnih stvari koje smo napravili u tih zadnjih 2-2,5 godine. U gospodarstvu ono što se jako malo zna i što inače mene smeta, ako smo već donijeli takvu jednu odluku, a to je smanjenje komunalnog doprinosa za izdavanje građevinske dozvole za poduzetnike sa 58 kuna na 1 kunu po kubnom metru i gdje smo najjeftiniji u Hrvatskoj, ali opet nije dovoljno iskomunicirano prema van, nije otišlo u medije što je trebalo kako bi nam se naši, kako bi poduzetnici došli u grad Zaprešić, otvorili ovdje radna mjesta i kako bi se preko svega toga izvrtili novci, povećala prihodovna strana proračuna da bi poslije te novce isto tako mogli dijeliti kao što sam rekao u prethodnom pitanju. Pa eto, to je nekakvih ključnih 4-5 točaka, možda i kolegica nešto ima više oko toga za reći, ali ja mislim da u tih 20 točaka zadnjih 2 godine smo dosta napravili. Naš cilj je i dalje nastaviti se boriti prvenstveno za poduzetnike kako bi ih privukli u Zaprešić sa stvarima koje je kolegica rekla, a isto tako ono što će nam biti vjerojatno ključno da te mlade ljude u Zaprešiću koji jesu, da ih ovdje zadržimo, da im omogućimo da preko svojeg znanja, jer ja mislim da hrvatski narod je strašno pametan narod i umjesto da to naše znanje izvozimo zato što naša djeca kad završe fakultet ne mogu naći zaposlenje u Republici Hrvatskoj i adekvatno plaćeno zaposlenje u Republici Hrvatskoj, moramo ih ostaviti ovdje i sve ono što smo uložili u njih kroz 25-26 godina njihovog školovanja moramo iskoristiti, to nam je najveći potencijal u Republici Hrvatskoj i na tome moramo raditi. Evo, hvala vam. Za kraj možete poslati oboje nekakvu poruku vašim biračima. Evo, izvolite, gospođo Miletić. Samo za kraj želim zahvaliti vama na jako uvodnom razgovoru. Dragi sugrađani, 16.5. birajte najpozitivniju priču u gradu Zaprešiću i birajte najkvalitetniju listu za gradsko vijeće. Birajte nezavisne za Zaprešić, jer mi znamo kako, tu smo doma. Pa eto, ja nemam više što nadodati. Ja mogu samo reći, izađite 16.5. na izbore, to je festival demokracije. Birajte najbolje ono što mislite da je najbolje, jer idući 4 godine ovisi o tome što će biti 16.5. Gospođo Miletić i gospodine Sajić, puno vam hvala na ugodnom razgovoru i puno sreće na izborima. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, završio još jedan dnevni komentar. Do iduće emisije šaljemo vam lijepi pozdrav.